Pa dobro, mislim, jedna utakmica, onako. Čovjek kad gleda, kad ih analizira, kad vidiš u slačionu, nema šta pregovoriti svojim igračima, a gubiš 2-0. Mislim da smo dobro odigrali, to prvo poluvrijeme, da je bilo puno akcija, puno posjed, dobar. Imali smo taj penal koji nismo iskoristili, poslije toga je 100% šansu, sigurno da bi utakmica krenula u drugom smjeru, s obzirom na ono kako je to sve izgledalo. Međutim, to je nogomet, dobiješ golove, poslije se vadiš. Mislim da u konačnici, kad sve to sabereš i sagledaš, s obzirom na sve kako je bilo, da je na kraju dobro. Ne? Normalno nismo zadovoljni sa negativnim rezultatom, međutim, puno stvari smo mogli vidjeti. Penali, ovaj četvrti euro gol, ne znam, treći dio, ono je odbijana, suđe unutra i tako dalje. Mislim da su to sve golovi bili koji se nisu mogli braniti. Posavec je sigurno vrlo talentiran igrač, prema tome zato je tu s nama u procesu i neka samo nastavi raditi i doći će se na svoje. Ramila Šigrajeva. Samo se djeliše. Kaj se šutila napravo ne 30 godina? Сиди, а? Чего как сама слой посыпала? Да, да. U 11. mjesecu puno važnije utakmice nakon San Marina, Španjolska. Pa to je jedna utakmica sigurno najteža u ovoj godini. Jedna utakmica koja može usmjeriti sve to skupa. Sigurno da se radi o momčadi koja je kvalitetna, koja je vrhunska, koja ima vrhunske igrače, koji igraju u najboljim klubovima Španjolske. Međutim, ponavljam, mi imamo jednu generaciju zaista talentiranu i dobru i mislim da ne trebamo se čega plašiti. Mislim da to je utakmica gdje trebamo odigrati hrabro, ozbiljno, odgovorno i mislim da bez obzira na njihovu kvalitetu da mi možemo tu ostvari pozitivan rezultat. Misliš da se možemo plasirati na taj euro? Pa dobro, dosta je do tamo. Ne? Sigurno najvažnije od svega da se ti bodovi kupe, da se to sigurno utakmice i dobivaju ove koje moraš. I normalno da ćemo tražiti i protiv Španjolaca, odnosno protiv Šveđana druge godine, da ćemo tražiti pozitivne rezultate i pokušati otići na euro.